A to je junaštvo svojstveno svim hrvatskim braniteljima, ostalo upisano krvi u povijesne knjige stvaranja države. Vukovi Zdrave nisu štedjeli sebe ni u trenucima kad je pod rastućim neprijateljskim pritiskom izvjesno bilo da će tko se ne povuče poginuti. No, predaja za Vukove nije bila opcija, a da su s takvu motivaciju u ranim fazama osnutka brigade imali dosta oružja, nije upitno da bi i bojišnica izgledala bitno drugačije. Moram naglasiti da se radi o jednoj od najvećih brigada u svojem osnivanju. Ona je obuhvaćala i Đakovo, i Našice, Donji Miholjac, i normalno Valpovo, i Orahovicu, tako da je jedan od najvećih problema bilo kako naoružati ljude, kako opremiti, osposobiti, jer crta bojišnice uz rijeku Dravu, gore na Papuku i Krndi, je izuzetno bila velika i zahtjevna, pogotovo kada se uzme u obzir kako je bilo stanje brigade popunjenosti ljudstvom, popunjenosti naoružanjem, vojnom opremom. Međutim, moram naglasiti da je brigada u potpunosti izvršila svoju zadaću. A zadaće su se odnosile na deblokadu vojarni, karaula i sprječavanje prodora neprijatelja prema zapadu. Tijekom Domovinskog rata oni su uz ostalo raspoređeni na obrambeni zid duž Drave, a njezini pripadnici su dugo držali dio teritorija u Baranji, gdje su se zbog teških uvjeta posade mijenjale svakih 12 sati. Junaštvom su zadužili buduće naraštaje, ali i naciju u cjelini koja na njihovim stečevinama izgrađuje budućnost. Trebalo imati hrabrosti stati pred brojnijega, opremljenijega neprijatelja i na kraju pobijediti. Vojna sila bila je izuzetno važna u ono doba i branitelji su temer stvaranja Republike Hrvatske, no ono što bih posebno evo istaknuo da smo se danas prisjetili i svih onih koji su svoje živote ugradili u stvaranje slobodne i neovisne Republike Hrvatske. Njihova žrtva ostaće trajno upisana zlatnim slovima u hrvatsku povijest. U prigodi polaganja vijenaca okupljeni su se prisjetili 41. poginulog pripadnika legendarne 107. 170. ih je ranjeno. Odluku Ministarstva obrane 27. srpnja 1994. brigada je preustrojena u 107. domobransku pukovniju i postala dijelom domovinske povijesti.